Ne bacu raza Jadrana. E, to ti je, brate, ovdje sam. E, ti je, brate. Idemo Biogradska! Pa daj ga sad tu desno. Daj, šmigaj, tu desno. Pa ja ti ovo... Pa njemo kod, ovdje ja mislim 2 eura ulaz po osobi. Jebem ja majit nije. Nije ođe. Čemo polagaj, ove. A kad se upisiš, ovdje? Dakle. I sada molim vas... Vaske, ptice. Ovdje, ja bi nacrbao, ovdje ga parkirao. Jel? Ne, ovo je kamp, vidiš? Piću gore, o? Gdje je kamp? Ovo je kamp kralj. Uđi, mene će ga staviti. Čikvaaak, pak, pak, pak! Čikvaaak, pak, pak! Čikvaaak, pak, pak, pak! Čikvaaak, pak, pak, pak! Parkir.